Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate radosnu vijest. Sveti otac Papa Franjo odredio je da završno slavlje jubileja Božjega milosrđa bude na nedjelju Krista Kralja zatvaranjem svetih vrata u Bazilici Svetoga Petra u Vatikanu. Jednako tako, Papa je odredio da se zaključna svečanost toga jubileja u mjesnim crkvama održava nedjelju prije Krista Kralja, to jest 13. studenoga. Splitsko-makarska nadbiskupija završno je slavlje izvanrednog jubileja slavila u Splitskoj katedrali i svetištima toga dana. Euharistijsko slavlje u Splitskoj prvostolnici Svetoga Dujma predvodio je splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić u zajedništvu sa svećenicima uz nazočnost redovnika i redovnica, bogoslova i sjemeništaraca te brojnih vjernika splitsko-makarske nadbiskupije. S ovom nedjeljom u našoj mjesnoj crkvi zaključujemo slavlje jubileja Božjega milosrđa izvanredne godine. Ovo je bila godina vježbanja i otkrivanja Božjega milosrđa, a s ovim slavljem želimo otvoriti vrijeme milosrđa, kazao je nadbiskup na početku misnoga slavlja, pozvavši vjernike da u sabranosti zahvale Gospodinu na primljenim milostima i na milosrđu koje je preko njih udijelio drugima. U svojoj propovjedi nadbiskup Barišić govorio o grešnosti svijeta, ali i o milosrđu Božjem koje svijet želi spasiti, a ne uništiti. Isus je došao u taj Adamov svijet, u taj Kainov svijet, sredinu, da ga spasi, da mu da jednu novu perspektivu. Isusov pogled na ovaj svijet jest otkrivenje, jest revelacijo, ponovno skidanje toga zastora koji zaslijepuje našu ograničenost, naš strah, našu grešnost, dati nam onu pravu dimenziju. Doista, sve što je nastalo u vremenu i prostoru ograničeno je. I naš ljudski život. Ali ovaj svijet nije stvoren da bude uništen. Ovaj život nije tu da bude odbačen. A Isus želi reći nam ovo. Ovaj naš život nije za svršetak, nego on ima cilj. Ovaj naš svijet nije za urušenje, nego za ostvarenje. To nama nije moguće, ali onaj koji je zamislio to i koji je došao tu među nas i radi nas, on to može izvesti. U tom je suriječju nadbiskup spomenuo mučenja albanskih svetaca, mučenika i blaženika, među kojima su bili i dva Hrvata. Što su sve radili tim ljudima, tim svećenicima, tim muževima, majkama, mladićima i djevojkama? Ma više je tu maštovitost zloga prestala. Koliko su se oni trudili, njih prisilite da se odreknu svoje vjere i da prihvate, evo, poganstvo, zanijeću Boga, zanijeću svoju vjeru. Nisu uspjeli. Ovi su svjedoci uspjeli svojom ustrajnošću i svojom postojanošću. Toga nama svima nedostaje. Logo za jubilej milosrđa prikazuje Isusovo lice uz lice griješnoga čovjeka kojega on nosi na sebi. Njihova sljubljena lica imaju zajedničko oko. To znači da onaj tko je iskusio Božje milosrđe gleda svijet njegovim okom i njegovim srcem. To nije lako, ali nije nemoguće. Trudila sam se, pokušala sam učiniti nešto, pa neka Gospodin prosudi najbolje ono što sam učinila. A što Gospodin od nas traži i kako ste vi bili milosrdni? Pa ja mislim u sitnim stvarima, pomoći susjedu, pruži lipu rič, eto, čini neko sitno dobro djelo. Ja mislim da Gospodin ne traži puno, nego samo malo. A kad bi svi pomalo učinili, ja mislim da bi bilo dobro i da bi svijet bio puno bolji nego što inače je. Ja sam se zaista trudila biti milosrdna i uslužna prema svima kojima je to potrebno, a da ja mogu to ljudima omogućiti. Kako, na koji način, kako ste vi bili milosrdni? Pa recimo u okviru svoga radnog mjesta, svoga posla, inače sam zdravstveni djelatnik, to je, ja mislim, jedan od onako najljudskih načina da se bude milosrdan i da se pokaže da se može za ljude nešto napraviti, makar svak na svom radnom mjestu. Završila je godina milosrđa, hoćete li sad odahnut, sad više ne moram biti milosrdan? Pa evo, nadbiskup je rekao da nije završila godina milosrđa, nego da je započelo vrijeme, čitavo vrijeme
koje nam tek slijedi. Nema tu predaha. Trudio sam se biti milostran koliko sam mogao, koliko svoje ograničenosti mogu. A milostran je kako kad. Nekad je teško kad te neko naljuti, kad ide protiv tebe, ali evo, sad sam ovako nekako bio na Euharistiji, pa ono malo dobiješ poticaja snage da možeš biti i ti milostran kao otac. Kako ste vi bili milosrdni? Pa u odnosu sa drugima, u odnosu prema ženi, prema djeci, prema svima onima kojima si oko sebe, samo prema potrebitima. Ovdje sam sada sa bakom, nekako smo nju dugo urali, on ima 90 godina, ali evo tilja da je bude na misi pa smo malo došli tako da i ona može dobiti milosrđe. Vid, ja sam nadveštak i teško je, znate. Ja bi rado išla i u crku i sud, išla sam i do sad, ali ne mogu, evo unuka imam dragu koji me vodi i koji s menom, koji mi je najbolji, neka ga Bog blagoslovi i neka mu bude u pomoći. Ipak onda ima milosrdnih ljudi, ima Šimuna Cirenac. Ima, da znate, biskup sa oltara kad je išao, došao i dao mi ruku i pomilovao me i blagoslivljao me. Biskup sa oltara kad je išao, jer vidi da ja tu sjedim i imam vištak, jel? Jeste li vi bili milosrdni? Koliko mogu, jesam, nek mi Bog oprosti ako nisam. Složit ćemo se s gospođom Anom da milosrda nije lako biti, ali je prijeko potrebno. Milosrđa smo svi potrebni od rođenja pa do smrti. Potrebni smo ga primiti, ali i davati. Neka nam Bog oprosti zbog nemilosrđa i ojača volju, daruje ustrajnost i postojanost u činjenju milosrđa da budemo milosrdni kao Otac naš nebeski. U petak smo proslavili blagdan Svetoga Martina biskupa. Ove godine obilježavamo 1700. obljetnicu njegova rođenja. Tom prigodom posebno svečano bilo je u župi Ruda. Župa Ruda smještena je u slikovitome kraju s desne strane riječice Rude, a sastoji se od dva sela, Velike i Male Rude. Selo se prvi put spominje u 15. stoljeću, a sigurno je postojalo i ranije. I poslije oslobođenja od Turaka velikog dijela Cetinske krajine, Ruda s ostalim selima s lijeve strane Cetine i nadalje je ostala po turskom vlašću. Pa su neki koji su poslije kratkotrajnog oslobođenja pri samome kraju 17. stoljeća dobili zemlje u Rudi, poslije povratka pod tursku vlast preselili u oslobođena sela Sinjske krajine. Poslije oslobođenja od Turaka Ruda je bila u sastavu župe Otok. Samostalnom župom proglašena je 1791. godine. Već više od 3 stoljeća žitelji Rude časte Svetoga Martina. Mi smo zapravo svake godine ovdje na Svetog Martina i uvijek nam je drago doći ovdje u Rudu. Ovo je naša župa koja broji nekih 900 stanovnika i cijelo mjesto slavi današnji dan i zajedno, naravno i mi, ja kao načelnik, slavim s njima zajedno. Znači za nas puno Sveti Martin, mi smo štovali uvijek godinama. Nakon 1700 godina, znači bilo je rođenje, baš su naši išli u Mađarsku prije mjesec dana, gdje se Sveti Martin rodio u tom mjestu i bili su toliko zadovoljni da je toliko crkvice tri puta rušena pa uređivana. Tako da mi Ruđani posebno to štujemo ovdje tog zaštitnika Svetog Martina, a naši preci tako damo njima poslije počast, poslije mise tako ovdje na groblju. Da smo nekada mi ovdje otrak 50 godina, koliko sad sjećam, sad imam 62, čoban bi bil u kamješnici, spustili bi meso od ozgo dole osoblju, a osoblje bi odavde slalo tekućinu, vino i rakiju da imaju one malo za Svetog Martina pokripice kao i mi doli. Tako, čoban bi ostali na kamješnici, a osoblje ovdje koje su bili u Rudi, on bi ostalo ovdje, tako razmjena bi bila te hrane, u obitelji razmjena, jer nisu bili na jednoj lokaciji, već bi bili na više lokacija, tako da. Šta je specifikum, evo, danas ovih mještana ovdje Rude? Pa ništa baš, da ne bi bilo, svi koji dolaze ovdje iz Splita, meni je brat iz Gorskog Kotara došao, Splita, Solina, Sinja, svi se okupe na taj dan danas da dolaze i stvarno slave i poslije se zapiva, čak ako nema žalosti, u obitelju večernjim satima, malo rera, pošto znamo to je naše izvorno, zapiva se malo rere, gusle, diple i tako da proslavimo
baš u veselju. Župljani Rude su početkom listopada ove godine hodočastili u svečan rodni grad u Mađarskoj u povodu obilježavanja 1700. obljetnice rođenja svetoga Martina biskupa. Prepun lijepih dojmova s hodočašća se vratio i župnik Don Marin Matijaca. Moja župa i nekoliko Vranjićana i Spličana i na autobus smo išli na njegove prve tragove života njegova, pa smo, bilo nam lijepo i stvarno bilo odlično raspoloženje i ozračje. Martin je veoma popularan svijet, mi ne znamo koliko je popularan baš ovdje, posebno našoj biskupiji nema baš puno župa posvećenih njemu, ali u Hrvatskoj ih ima više od 120, čuo sam. On je bio dobar i po tome se najviše pamti, dobroti. Znači što ga povezuju sa vinom? A posao prilici jer je završio u Francuskoj, a Francuzi su poznati po proizvodnji vina i to prvoklasnih. Pa ko to zna šta je, zašto, ali nije to ništa novo, ali nije ništa ni ružno, to je simpatično i lijepo. Zaštitnik je vinogradara? Je, i vinograda, vina, vojnika i tako. Siromašnih, je zato što je pokazala srce, pokazala ljubav koju nažalost danas sve manje i manje, nažalost vidimo to iz naše konkretne situacije Hrvatske, da dobrote ima, ali trebalo bi biti možda i više. Martinovu dobrotu i milosrđe istaknuo je i generalni vikar monsignor Miroslav Vidović, predvodeći euharistijsko slavlje na blagdan svetoga Martina u Rudi. Svečanost je započela molitvom litanije i procesijom s kipom svetoga Martina oko crkve, u kojoj su išli pjevači, ministranti, svećenici i brojni vjernici. Sveti Martin bio je svetac milosrđa, svetac koji je primljeno Božje milosrđe prenosio drugima, a na poseban način siromasima, naglasio monsignor Vidović. Župa Ruda danas ima oko 900 žitelja, koji zajedno sa župnikom duhovno i materijalno obnavljaju svoju crkvu. Prije godinu i pol dana posvećen je novi oltar u crkvi. Nedavno je postavljeno 12 novih vitraja i kupljene su nove elektronske orgulje. Nove klupe trebale bi stići do Božića, kazao je župnik na kraju misnoga slavlja, te pozvao čelnike općine Otok da pripomognu uređenje crkvenog okoliša. Neumorni župnik smatra da se uvijek može više i bolje. Oko 900, malo manje od 900 je žitelja, a rođenja ima po desetak godišnje. Spravo da isto tako, tu smo, lila, kako bi se ono reklo, ali isto čini mi se da opada. Opada je, nema se rada tu, samo se radi, pomalo se zapuštava i ove naše oranice i brdo koje je idealno za uzgoj blaga i svega ostaloga, ne znam. Dosta ima van, idu i tako. Koliko dugo ste vi župnik u Rudi i kako je biti župnik u Rudi? Lijepo, lijepo. Krasno, ima malo više od 3 godine. Ja, moj rođak je rekao da je ovo fantazija. Priroda lijepa, rijeka, brdo, sve imamo. A još da budu ljudi fantazije, onda bi bilo ko di bi bilo kraj nama. Da tako bude. Ima nas dobrih, a ima ih, Bože, kaj svugdje. I koju biste onda za kraj rekli poruku svetoga Martina? Budite ljudi trijezni i dobri. I što reći na kraju nego zajedno sa župnikom Matijacom zavapiti Bogu da nam daruje Martinove trijeznosti i dobrote da bismo mogli biti svjedoci Božjega milosrđa u ovome svijetu. Tri sestre službenice milosrđa Ančele položile su doživotne redovničke zavjete, a 8 sestara proslavilo je svoje jubileje 25 i 50 godina vječnih zavjeta. U samostanskoj crkvi Bezgrešne djevice Marije u Splitu službenice milosrđa Ančele proslavile su svoje srebrne i zlatne jubileje vječnih zavjeta, a tri sestre položile su doživotne zavjete. Euharistijsko slavlje predvodio je splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić u koncelebraciji s umirovljenim šibenskim biskupom monsignorom Antom Ivasom i ostalim svećenicima iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Proslavi su nazočile brojne Ančele iz Hrvatske i iz Italije te rodbina i prijatelji.
Prije početka euharistijskog slavlja riječ pozdrava uputila je provincijalna poglavarica službenica milosrđa sestra Marijangela Galić. U svojoj propovjedi nadbiskup je govorio o važnosti vječnih zavjeta i saveza, o vjernosti i ustrajnosti u svom pozivu i zvanju. Upozorio je da je današnje doba obilježeno krizom ljudskosti, čovječnosti i vjere. Čovjek se zatvara u egoizam i individualizam, a zaboravlja druge. Živi za sadašnji trenutak, zaboravlja prošlost i ne mari za budućnost. Danas nema saveza koji traje, sve je privremeno i promjenjivo. Vi redovnice se sa svojim doživotnim zavjetovanjem na neki način suprotstavljate današnjem mentalitetu prolaznosti, privremenosti i egoizma, naglasio je nadbiskup. Vječne su zavjete po rukama generalne poglavarice Gabriele položile tri sestre. Sestra Branka Plenča od Riječi Božje, sestra Marina Vučemil od Mudrosti križa i sestra Marijana Puljić od Presvetoga Trojstva. Nakon prostracije za vrijeme koje se mole litanije, uslijedio je obred zavjetovanja te svečani blagoslov ili posvećenje zavjetovanica. Nadbiskup je potom zavjetovanim redovnicama predao znak zavjetovanja, križ, a generalna poglavarica stavila im je na glavu vjenčić. Ja se danas osjećam presretno, ovo je za mene komadić raja na zemlji, za ovo živim i od ovoga ću živjeti. Kako sam se odazvala pomalo, Bog na putu polagano odgaja, daje snage, daje znakove za prepoznavanje. Rado je čovjeka u srcu i pomalo, evo, sa životom se otkriva i Bog da snage da se čovjek odazove i na kraju tu prepozna svoj život, svoj poziv, svoje ono što želi biti. To je darovano od Boga, znači Bog ne bira najbolje, najsnažnije, On nesposobne osposobljava. I sama sam prošla strah i drhtaj odaziva Božjem pozivu. Međutim, Bog je strpljiv, neizmjerno strpljiv i daje snage. Treba osluškivati Božji glas, treba mu se predati i nekad čak treba i riskirati, ali s Bogom se ne može riskirati. Onom koga Bog poziva, Bog mu i daje snage za to. To je njegov poziv i osposobljava. I nema predanje, nema tu riječi. To je ljubav i otajstvo, a otajstvo nestaje niti u riječ, niti u osjećaj, to je uvijek iznad. Evo, komadić neba. Kad je bila mala, kad ju je trebalo krstiti, bilo je neki problema, ali sve smo to svladali i naše svećanike krstija. A za vrijeme krštenja ja sam u sebi zaželjela da bude pozvana kao od Boga, od Marije. I to nikome nisam regla, a kad sam čula da je pozvana, onda sam progovorila da sam to zažela i ispunila mi se želja danas da pucano sreće i zadovoljstvo. Osam sestara obnovilo je svoje zavjete. Dvije sestre proslavile su 25. obljetnicu zavjeta, a šest sestara zahvalilo je Bogu za 50 godina zavjeta. S jedne strane čini nam se puno, a s druge strane malo vremena, posvjedočile su nam jubilarke. Pa je puno zapravo, kad gledaš ono početak cijelog redovničkog hoda, znači cijelu formaciju, evo do danas to je baš bio jedan hod s Gospodinom. I šta reći o zahvala danas Gospodinu, baš što je rekao otac nadbiskup, Milošu jesam ovo što jesam, baš evo u godini milosrđa, službenica milosrđa koja slavi srebrni jubilej, stvarno mogu biti zahvalna Bogu za te primljene sve darove kroz ovo vrijeme. Što vam je najljepše, a što najteže u ovih 25 godina bilo? Pa najljepše evo da čovjek ono što ima sve sposobnosti, darove, evo daruje ovoj redovničkoj obitelji sa svojim svim slabostima, evo to su one nedostaci što čovjek ono, možda sam mogla i više, ali evo, Gospodinu i ovo dajem sve. To mi se čini kratko vrijeme kad pogledam unazad. Kad se gleda unaprijed, onda izgleda puno. Poručila bi ovima koji su za nas dolaze da se ne umore činiti dobro. Jer uvijek se čovjek obogaćiva kad nešto čini dobroga. Ja sam u samostanu imala razne službe, sam radila. A najviše sam se obogatila u Samaritancu kad sam radila sa bolesnom djecom. Najteže je ono kad čovjek se oko nečega muči, a ne vidi onaj uspjeha. A najlakše je ono što je i najzadovoljnije se ima kad se nešto učini dobro, pa da se s onim komu se učini uživa. Kao recimo, kad sam bila u Samaritancu, jedan mali, nakon godinu dana zove mama. U očima sestre Emilije zasjala je suza na riječ mama. Bez mame se nitko ne rađa, niti dolazi na ovaj svijet. Mama nas bezuvjetno ljubi, grli, pazi, brine o nama. Ove redovnice su duhovne majke brojnoj djeci.
Zahvalimo Gospodinu na toj ljubavi i molimo ga da ih i dalje prati svojom snagom i blagoslovom. Ured za pastoral mladih i Udruga Hrvatsko nadzemlje organiziraju susret mladih na temu Smrt, kraj ili možda početak u srijedu 16. studenoga u 20.30 u Nadbiskupskom sjemeništu u Splitu. Gost predavač je generalni vikar monsignor Miroslav Vidović. Poslije susreta mladi će u procesiji ići u Vukovarsku ulicu upaliti svijeće u čast žrtava stradalih u Vukovaru za vrijeme Domovinskog rata. Tom prigodom mladi su snimili pjesmu i spot koji vam večeras premijerno prikazujemo. Još uvijek stoji grad, heroji kraj Dunava, Vukovar grad. Što si preživio sve i što ti napraviše, zemljom te dušman sravnio, a ti si se opet digao, heroju moj, heroju moj, u mome srcu si duši grad. Opet ćeš sam u sjaju stajat, heroju moj. Još uvijek stoji grad, heroj kraj Dunava, Vukovar grad. Preživio sve i što ti napravio.
Katolički bogoslovni fakultet u Splitu i uredništvo Crkve u svijetu organiziraju proslavu 50. obljetnice časopisa Crkve u svijetu uz prigodnu izložbu u četvrtak 17. studenoga u 17 sati u dvorani KBF-a u Splitu. O prošlosti, sadašnjosti i budućnosti Crkve u svijetu govorit će dr. Drago Šimunđa, dr. Nediljko Ante Ančić, dr. Ante Mateljan i dr. Mladen Parlov. Ured za pastoral mladih i Studentski centar Split organiziraju studentsko putovanje u Vukovar i Osijek prigodom 25. godišnjice stradanja grada Vukovara od 17. do 19. studenoga. Ured za mlade organizira glazbenu radionicu za voditelje, pjevače i svirače koji sviraju u župnim zajednicama na liturgijskim slavljima i prigodnim koncertima 18. i 19. studenoga u nadbiskupskom sjemeništu u Splitu. Voditelji glazbene radionice su Žak Hodek, profesor Denis Vasilj, teologinja Maja Vasilj, don Mihael Prović i fra Domagoj Volarević. Stručni skup za sve vjeroučitelje u školi na području Splitsko-makarske nadbiskupije održat će se u subotu 19. studenoga u prostorijama nadbiskupskog sjemeništa u Splitu s početkom u 9 sati. Okvirna tema stručnog skupa je vjeronauk u korelaciji s hrvatskim jezikom i književnošću. Ured za pastoral mladih, Studentski centar Split i Hrvatska udruga Benedikt prikazat će film Ovčara neispričana priča u ponedjeljak 21. studenoga u 20.30 u pastoralnom centru na kampusu u Splitu. Na susretu će pjevati grupa mladih Veritas Eterna koja će proizvesti glazbeni spot Grad heroj. Nastupaju grupa Dalmatino, Klapa Adriaticum, glumci Pero Eranović i mladi iz hrvatskog nadzemlja. Splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić zaredit će za đakone trojicu bogoslova. Fra Marija Lemu na naslov Splitske Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja, a na naslov Splitsko-makarske nadbiskupije don Gabriela Kambera i don Luku Stipinovića na svetkovinu Krista Kralja u nedjelju 20. studenoga u 10 sati u Splitskoj prvostolnici Svetoga Dujma. Gospod zdravlja svoju nebesku zaštitnicu istoimena Splitska župa svečano slavi u ponedjeljak 21. studenoga. Središnje misno slavlje u 11 sati u crkvi Gospe od zdravlja u Splitu predvodi otac nadbiskup, a misu za dobročinitelje u 19 sati služi provincijal Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja fra Joško Kođoman. Župa iz Kašte Lukšića i Matica Hrvatska Ograna Kaštela organiziraju predstavljanje knjige Povijesti sadašnjo crkvenog pjevačkog zbora Svete Cecilije Župe uznesenja Blažene Djevice Marije Kašte Lukšić, autora Ivana Burića u ponedjeljak 21. studenoga u 19 sati u župnoj crkvi. O knjizi će govoriti župnik don Stipan Šurlin, maestro don Šime Marović, fra Bernardin Škunca i autor. Predstavljanje će uveličati župni zbor Kantači. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Do sljedećega utorka u isto vrijeme. Lijep pozdrav!